Ako vas peče pri mokrenju, ne morate se mučiti u tišini. Postoje prirodni načini koji mogu značajno pomoći vašem mjehuru, a danas ću vam otkriti sve što trebate znati. Pozdrav, dragi gledatelji! Ja sam Nina Perić i danas ću vam pokazati kako možete prirodno ublažiti probleme s mokrenjem koji muče toliko nas žena nakon 60. Ako ste novi ovdje, molim vas pritisnite zvonce za pretplatu jer redovito dijelim savjete koji mogu promijeniti vaš život nabolje. Znam koliko je neugodno kada osjetite to pečenje, tu bol koja vas podsjeća da nešto nije u redu. Možda se bojite ići u toalet, možda ograničavate količinu vode koju pijete, a možda se čak i bojite izaći iz kuće. Vjerujte mi, niste same u tome. Kroz godine rada sa ženama vaše dobi, čula sam bezbroj priča o tome kako im je ovaj problem utjecao na kvalitetu života. Prije nekoliko godina, moja draga prijateljica Marija počela je izbjegavati naše redovite šetnje jer se bojala da neće stići do toaleta na vrijeme. Govorila je da je to samo dio starenja i da se mora naviknuti, ali ja sam znala da to nije istina. Naše tijelo nam govori kada nešto nije u redu, a mi trebamo slušati te signale i djelovati. Pečenje pri mokrenju često je znak da se naš mjehur bori s upalom ili infekcijom. To može biti vrlo bolno i frustrirajuće, ali važno je znati da postoje prirodni načini koji mogu značajno pomoći. Ne govorim o tome da zamijenite liječničku skrb, već o tome da svojem tijelu date dodatnu podršku koju zaslužuje. Prvi i možda najvažniji savjet koji mogu podijeliti s vama jest o čudesnoj moći brusnice. Ova mala, crvena bobica prava je junakinja za naš mjehur. Brusnica sadrži posebne spojeve koji spriječavaju da se štetne bakterije prilijepe za stijenke mjehura. Mislite na to kao na prirodni štit koji štiti vaš mjehur. Možete konzumirati brusnicu na različite načine. Svježa brusnica je odlična, ali znam da nije uvijek dostupna i da može biti prilično kisela. Sok od brusnice također je dobar izbor, ali pazite da birate one bez dodanih šećera. Šećer može zapravo pogoršati situaciju jer bakterije vole šećer. Ako vam je teško pronaći kvalitetan sok, možete razmisliti o dodacima prehrani s brusnicom, koji su često koncentriraniji i praktičniji za svakodnevnu upotrebu. Jedna od mojih čitateljica, gospođa Ana iz Zagreba, pisala mi je kako je redovitim konzumiranjem soka od brusnice uspjela značajno smanjiti učestalost problema s mokrenjem. Rekla je da je u početku bila skeptična, ali nakon samo tjedan dana osjetila je razliku. Naravno, svaka osoba je drugačija, ali njezino iskustvo pokazuje koliko može biti korisno dati prirodi priliku da nam pomogne. Drugi važan element u borbi protiv problema s mokrenjem jest voda. Znam da ovo možda zvuči paradoksalno. Zašto biste pili više vode kada vas boli pri mokrenju? Ali voda je ključna za ispiranje bakterija iz vašeg sustava. Kada ne pijemo dovoljno vode, naš urin postaje koncentriraniji, što može dodatno iritirati već upaljeni mjehur. Preporučujem da pijete najmanje 8 čaša vode dnevno, ali ne odjednom. Rasporedite unos vode tijekom dana. Ujutro, čim se probudite, popijte čašu vode. To pomaže aktivirati vaš metabolizam i počinje proces ispiranja toksina koji su se nakupili tijekom noći. Tijekom dana pijte manje količine češće, umjesto da čekate da osjetite žeđ. Treba spomenuti i važnost kvalitete vode koju pijemo. Ako živite u području gdje je voda tvrda ili sadrži puno klora, razmislite o filtru za vodu. Klorirana voda može dodatno iritirati osjetljiv mjehur. Također, izbjegavajte ledenu vodu jer može šokirati vaš sustav. Voda sobne temperature ili blago topla voda često je najbolji izbor. Treći savjet odnosi se na prehranu, što je područje gdje možemo napraviti ogromnu razliku. Postoje namirnice koje mogu pogoršati simptome, a postoje i one koje mogu pomoći u ozdravljenju. Počnimo s onima koje trebamo izbjegavati ili ograničiti. Kava i alkohol mogu iritirati mjehur, pa ih je najbolje izbjegavati dok se simptomi ne poboljšaju. Znam da je jutarnja kava ritual za mnoge od nas, ali zamislite to kao privremenu žrtvu za dugoročno zdravlje. Umjesto kave možete probati biljne čajeve koji mogu čak i pomoći vašem mjehuru. Pikantna hrana, rajčice, agrumi i umjetni zaslađivači također mogu biti problematični. To ne znači da ih morate potpuno izbaciti iz prehrane zauvijek, već da ih privremeno ograničite dok se vaš mjehur ne oporavi. S druge strane, postoje namirnice koje mogu biti vaši saveznici. Jogurt s aktivnim kulturama može pomoći u održavanju zdrave bakterijske ravnoteže u tijelu.
Češnjak ima prirodna antibakterijska svojstva, a može se lako dodati u mnoga jela. Zeleno lisnato povrće bogato je vitaminima i mineralima koji podržavaju imunološki sustav. Jedna namirnica koju posebno želim istaknuti jest krastavac. Krastavac ima prirodna diuretička svojstva i može pomoći u ispiranju bakterija. Također je vrlo hidratantan, što znači da doprinosi vašem dnevnom unosu tekućine. Možete ga jesti svježeg, dodati u salate ili čak napraviti osvježavajuću vodu s krastavcem. Četvrti važan aspekt jest higijena, ali ne na način kako možda mislite. Mnoge žene misle da češće pranje znači bolje zdravlje, ali previše agresivno čišćenje može zapravo narušiti prirodnu ravnotežu i učiniti vas sklonijima infekcijama. Korištenje blagih proizvoda bez parfema ključno je za održavanje zdravlja mjehura. Parfemi i kemikalije u mnogim higijenskim proizvodima mogu iritirati osjetljivo tkivo. Također, važno je brisanje odostraga prema naprijed nakon korištenja toaleta, što pomaže sprječavanju širenja bakterija. Toplina može biti vaš veliki saveznik u ublažavanju simptoma. Topla kupka može pomoći u opuštanju mišića oko mjehura i ublažavanju boli. Dodajte malo sode bikarbone u vodu -, to može pomoći u neutraliziranju kiselosti urina koji može dodatno iritirati mjehur. Grijač na području mjehura također može biti vrlo koristan. Možete koristiti toplinski jastučić ili jednostavno toplu tkaninu. Toplina pomaže u povećanju protoka krvi u to područje, što može ubrzati proces ozdravljenja. Samo pazite da toplina nije previše jaka -, trebala bi biti ugodna i opuštajuća, ne vruća. 5. savjet odnosi se na biljke koje su se stoljećima koristile za podršku zdravlju mjehura. Uva ursik, poznata i kao medvjeđe grožđe, tradicionalno se koristi za probleme mokraćnog sustava. Ova biljka ima prirodna antiseptička svojstva i može pomoći u borbi protiv bakterija u mjehuru. Kamilica je još jedna čudesna biljka koja može pomoći. Ima protupalna svojstva i može se koristiti kako za piće, tako i za kupke. Čaj od kamilice ne samo da može pomoći vašem mjehuru, već može i ukupno opustiti vaš sustav, što je važno jer stres može pogoršati simptome. Peršin je također koristan jer ima diuretička svojstva koja mogu pomoći u ispiranju bakterija. Možete ga koristiti svježeg u salatama ili napraviti čaj. Međutim, ako imate problema s bubrezima, konzultirajte se s liječnikom prije korištenja peršina u većim količinama. Biljka koja se možda manje poznaje, ali je izuzetno korisna, jest vlatnica. Ova biljka tradicionalno se koristi za podršku zdravlju mokraćnog sustava i može se pronaći u obliku čaja ili dodataka prehrani. Ima blaga diuretička svojstva i može pomoći u smanjivanju upale. 6. važan element jest upravljanje stresom. Možda se pitate kakve veze ima stres s problemima mjehura, ali veza je snažnija nego što mislite. Kada smo pod stresom, naš imunološki sustav slabi, što nas čini sklonijima infekcijama. Također, stres može utjecati na način kako funkcioniraju mišići oko mjehura. Duboko disanje jedna je od najjednostavnijih tehnika za upravljanje stresom koju možete primijeniti bilo gdje i bilo kada. Kada osjetite napetost ili bol, zaustavite se na trenutak i fokusirajte se na svoje disanje. Udahnite duboko kroz nos, zadržite dah nekoliko sekundi, a zatim polako izdahnite kroz usta. Ponovite to nekoliko puta i primijetit ćete kako se vaše tijelo počinje opuštati. Meditacija ili jednostavno tiho sjedenje također mogu biti izuzetno korisni. Ne morate biti stručnjak za meditaciju da biste iskoristili njezine prednosti. Samo 5 do 10 minuta tihog vremena dnevno može napraviti značajnu razliku u vašem ukupnom blagostanju. 7. savjet odnosi se na fizičku aktivnost, što možda zvuči kao zadnja stvar koju želite raditi kada vas boli. Ali blaga vježba može zapravo pomoći vašem tijelu u ozdravljenju. Šetnja je odličan izbor jer potiče cirkulaciju i pomaže vašem tijelu u prirodnom procesu detoksikacije. Vježbe za zdjelicu također mogu biti korisne. Ove vježbe jačaju mišiće koji podržavaju mjehur i mogu pomoći u boljem kontroliranju funkcije mjehura. Najpoznatije su Kegelove vježbe koje uključuju stezanje i opuštanje mišića zdjelice. Možete ih raditi diskretno gotovo bilo gdje - dok gledate televiziju, čekate u redu ili se vozite autom. Joga je još jedna odlična opcija jer kombinira fizičku aktivnost s opuštanjem i dubokim disanjem. Mnoge joga poze mogu pomoći u poboljšanju cirkulacije u području zdjelice i smanjivanju napetosti.
Čak i ako nikada prije niste radili jogu, možete početi s jednostavnim pozama kod kuće. 8. savjet možda je jedan od najvažnijih minus, slušajte svoje tijelo i budite strpljive sa sobom. Ozdravljenje ne događa se preko noći, a svaka osoba je drugačija. Ono što pomaže jednoj osobi možda neće pomoći drugoj u istoj mjeri ili u istom vremenskom okviru. Vodite dnevnik simptoma ako možete. Zabilježite što jedete, koliko vode pijete, kako se osjećate i sve promjene koje primijetite. To vam može pomoći identificirati obrasce i vidjeti što vam najbolje pomaže. Također vam može biti korisno kada razgovarate s liječnikom. Ne zaboravite da je važno tražiti medicinsku pomoć ako simptomi postaju gori ili se ne poboljšavaju. Prirodni pristupi mogu biti izuzetno korisni, ali ponekad trebamo i profesionalnu medicinsku skrb. Nema srama u traženju pomoći minus zapravo, to pokazuje da vodite brigu o sebi. Tijekom godina vidjela sam kako mnoge žene uspješno rješavaju probleme s mokrenjem kombiniranjem prirodnih pristupa s odgovarajućom medicinskom skrbi. Ključ je u tome da ne odustajete i da probate različite pristupe dok ne pronađete ono što vam najbolje odgovara. Ali o svim ovim detaljima i još mnogo toga govorim u svome besplatnom programu 8 dana do boljeg zdravlja, gdje ćete pronaći detaljne planove prehrane i svakodnevne rutine koje mogu transformirati vaše zdravlje. Program možete preuzeti na prvom linku u opisu ovog videa. Jedna od stvari koje često zaboravljamo jest važnost dovoljno sna za naš imunološki sustav. Kada ne spavamo dovoljno, naše tijelo ne može učinkovito boriti protiv infekcija. Pokušajte stvoriti rutinu spavanja koja vam omogućuje 7 do 8 sati kvalitetnog sna svaku noć. Ako vas problemi s mokrenjem bude noću, možete pokušati ograničiti unos tekućine nekoliko sati prije spavanja. Međutim, pazite da ne ograničavate ukupan dnevni unos tekućine. Jednostavno ga prerasporedite tako da više pijete tijekom dana, a manje navečer. Stvorite okruženje u spavačoj sobi koje potiče opuštanje. Hladnija temperatura, tama i tišina mogu pomoći u dubljem snu. Ako se morate probuditi noću za odlazak u toalet, pokušajte koristiti malo svjetlo umjesto da upalite sve svjetiljke, što može otežati vraćanje u san. Probiotici mogu biti još jedan koristan dodatak vašoj rutini. Zdrava crijevna flora povezana je sa zdravljem cijelog tijela, uključujući i mokraćni sustav. Možete dobiti probiotike iz fermentiranih namirnica poput jogurta, kefira ili kiselog zelja ili ih uzimati u obliku dodataka prehrani. Kada birate probiotike, tražite one koji sadrže različite sojeve bakterija. Lactobacillus i Bifidobacterium sojevi često su korisni za zdravlje mokraćnog sustava. Ako uzimate antibiotike, probiotici mogu biti posebno važni jer antibiotici mogu narušiti prirodnu bakterijsku ravnotežu u tijelu. Vitamin C također može biti koristan jer pomaže u jačanju imunološkog sustava i može učiniti urin kiselijih, što otežava rast štetnih bakterija. Možete ga dobiti iz prirodnih izvora poput naranči, limuna, kivija i paprike ili uzimati kao dodatak prehrani. Međutim, ako imate osjetljiv mjehur, budite oprezni s velikim količinama vitamina C, jer može biti iritirajući. Počnite s manjim dozama i vidite kako vaše tijelo reagira. Uvijek je bolje postupno povećavati dozu nego odmah uzeti veliku količinu. D-manoza je prirodni šećer koji se može pronaći u određenim voćkama poput brusnice i borovnice. Ovaj šećer radi slično kao brusnica. Sprječava da se bakterije prilijepe za stjenke mjehura. Možete ga pronaći u obliku dodatka prehrani, a mnoge žene izvještavaju o pozitivnim rezultatima. Važno je spomenuti i važnost redovitog pražnjenja mjehura. Ne zadržavajte urin kada osjetite potrebu za mokrenjem. Zadržavanje urina može povećati rizik od infekcija jer omogućuje bakterijama više vremena da se razmnože u mjehuru. Nakon spolnih odnosa, također je važno ići u toalet što prije. To pomaže ispirati bakterije koje su se možda uvukle u mokraćni kanal. Ovo je posebno važno za žene jer imamo kraći mokraćni kanal od muškaraca, što olakšava bakterijama put do mjehura. Ako nosite uske hlače ili sintetičko donje rublje, razmislite o prebacivanju na pamučno donje rublje i labaviju odjeću. Sintetički materijali mogu zadržavati vlagu i stvarati okruženje u kojem bakterije mogu prosperirati. Pamuk je propusan i omogućuje koži da diše. Toplinski jastuci mogu biti vaš najbolji prijatelj tijekom epizoda boli.
Možete ih staviti na donji dio trbuha ili leđa, ovisno o tome gdje osjećate nelagodu. Toplina pomaže u opuštanju mišića i može značajno ublažiti bol. Ako nemate toplinski jastučić, možete napraviti improviziran pomoću čiste čarape i riže. Napunite čarapu rižom, zavežite je i zagrite u mikrovalnoj pećnici na 30-60 sekundi. Provjerite temperaturu prije stavljanja na kožu. Biljni čajevi mogu biti i ukusni i ljekoviti. Osim kamilice koju sam već spomenula, možete probati čaj od koprive koji ima prirodna diuretička svojstva ili čaj od lista borovnice koji je sličan brusnici po svojim svojstvima. Pripremite čaj tako da zalijete žličicu sušene biljke šalicom vrele vode i ostavite da se kuha 5-10 minuta. Pijte 2-3 šalice dnevno, ali pazite da ne pretjerate jer previše bilo čega može biti problematično. Alkalna prehrana može pomoći u neutraliziranju kiselosti u tijelu. To znači jedini više voća i povrća, a manje mesa i prerađene hrane. Zeleno lisnato povrće, krastavci, avokado i limun mogu pomoći u alkaliziranju vašeg sustava. Soda bikarbona može biti koristan kućni lijek, ali treba je koristiti pažljivo. Pola žličice sode bikarbone u čaši vode može pomoći neutralizirati kiselost urina i ublažiti pečenje. Međutim, ne koristite ovaj pristup ako imate visok krvni tlak ili probleme sa srcem, jer soda bikarbona sadrži natrij. Redovite kontrole kod liječnika važne su za sve nas, posebno kako starimo. Čak i ako koristite prirodne pristupe, važno je da vaš liječnik zna o vašim simptomima. Oni mogu provjeriti postoje li ozbiljniji problemi i savjetovati vas o najboljem pristupu liječenju. Ne bojte se razgovarati o svojim simptomima s liječnikom. Znam da može biti neugodno, ali oni su profesionalci koji su čuli sve i žele vam pomoći. Što više informacija možete dati, to bolje će moći dijagnosticirati i liječiti vaš problem. Pamtite da prevencija uvijek vrijedi više od liječenja. Čak i kada se vaši simptomi poboljšaju, nastavite s dobrim navikama koje ste razvili. Redovito pijte vodu, jedite zdravo, vježbajte i slušajte svoje tijelo. Mnoge žene misle da su problemi s mokrenjem neizbježan dio starenja, ali to jednostavno nije istina. Naše tijela su nevjerojatno sposobna za ozdravljenje i regeneraciju kada im damo pravu podršku. Vi zaslužujete osjećati se dobro u svojoj koži, bez obzira na godine. Nikad nije prekasno početi brinuti se za svoje zdravlje na novi način. Svaki mali korak koji napravite prema boljem zdravlju je pobjeda vrijedna slavlja. Bilo da je to prva čaša brusničnog soka ili prva šetnja nakon dugo vremena, svaki korak je važan. Okružite se pozitivnim ljudima koji podržavaju vaše zdravstvene ciljeve. Razgovarajte s prijateljicama o tome što radite za svoje zdravlje. Možda ćete otkriti da mnoge od njih imaju slična iskustva i možete se međusobno podržavati. Ne zaboravite biti nježne prema sebi tijekom ovog procesa. Ako jedan dan ne uspijete popiti dovoljno vode ili zaboravite uzeti brusnice, to nije kraj svijeta. Sutradan je novi dan i nova prilika da se pobrinete za sebe. Slavljenje malih pobjeda važno je za održavanje motivacije. Ako primijetite da se osjećate bolje nakon tjedan dana primjene ovih savjeta, to je razlog za slavlje. Zapišite to u svoj dnevnik ili podijelite s nekim kome vjerujete. Pamtite da je vaše tijelo jedinstveno i da možda trebate prilagoditi ove savjete svojoj situaciji. Ono što je važno jest da počnete negdje i da budete dosljedne. Manje promjene tijekom vremena mogu dovesti do velikih rezultata. Završavam ovaj video s porukom nade i ohrabrenja. Vi ste jače nego što mislite i sposobnije ste za pozitivne promjene nego što možda vjerujete. Vaše zdravlje je investicija u sve godine koje dolaze i svaki trud koji uložite sada vratit će vam se višestruko. Ako vam je ovaj video bio koristan, molim vas podijelite ga s prijateljicama koje bi također mogle imati koristi od ovih informacija. Zajedno možemo stvoriti zajednicu žena koja se međusobno podržava u putovanju prema boljem zdravlju. Ne zaboravite preuzeti moj besplatni program 8 dana do boljeg zdravlja koji sam spomenula. U njemu ćete pronaći detaljne planove obroka, vježbe prilagođene našoj dobi i svakodnevne rutine koje mogu transformirati način kako se osjećate. Program je potpuno besplatan i možete ga preuzeti klikom na prvi link u opisu videa.
To je moj poklon vama, jer vjerujem da svaka žena zaslužuje osjećati se zdravo, vitalno i puno energije bez obzira na godine. Hvala vam što ste provele ovo vrijeme sa mnom danas. Vidimo se u sljedećem videu s još korisnih savjeta za zdraviji i sretniji život. Do tada, pazite na sebe i ne zaboravite. Vi zaslužujete najbolje zdravlje.